Poštovani gledatelji, dobroveče ću poželjeti i prekrasnoj gospođi Heleni Fiorović. Dobroveče, Helena. Dobroveče, Draženka. Dobrodošli u Klet obitelji Bunčić. Jeste prvi put ovdje, kako vam se sviđa ovdje? Moram priznati da sam prvi put ovdje i predivno je. Predivan ambijent, ono nekako, ajmo reći starinski, lijepe pjesme, svi su opušteni, tako da baš mi se sviđa. Da, uvijek je veselo i stolovi, ono što je zanimljivo, da su stolovi uvijek prepuni. Ovdje je tako bogati švedski stol, a vi nas uvijek učite o kalorijama, pazite na našu prehranu. Kako gledate na ovaj prebogati stol? Što smijemo sve jesti od toga? Sve, jel da? Pa postoje dani kad smijemo naravno jesti sve, jer nismo roboti, sve je zapravo dopušteno, samo da ipak onda one dane kad nisu ovako veliki švedski stolovi, to da onda malo pripazimo, jer 80% ako pazimo, it's ok, 20% uvijek možemo nekako zglajzati. A za sve ostale dane dođete u Linnaeusnelu i to je to, mi sve riješimo. Da, ja mislim da su sad vaše klijentice u problemu. Mislim da svi, gledajući po sebi naravno, svi sad želimo biti kao na dijeti, a ne možemo da bi stali u sve neke lijepe haljine, a ne možemo zato jer su stolovi prebogati. A s druge strane, možda mislimo, aha, nekako ću krenuti poslije zime, poslije tih svih praznika. Kako vaše klijentice sad, ili imaju takvih problema? Znači, naše klijentice obično dođu, znate kako to izgleda. Što možemo napraviti u 10 dana? Znači, mislim, tijelo treba paziti cijelu godinu, ali dobro, možemo imati ovako nekakve izlete i kod nas u Linnaeusneli je to lagano, dolaziš dva puta tjedno, sve je ženstveno i ljubazno, tako da nije im tako jako teško, tako da svakako pozivam da dođu malo prije, a ne sad zadnjih 10 dana što se može napraviti. I znate kako žene kažu, jedina želja ženama je da jede, a da se ne udeblja. Slažem se s vama. Helena, recite kako pripremate blagdane, da li imate nekakvu specijalnu želju, želim dobiti za blagdane ispod bora to? Ja uvijek hoću dijamante. A za naše klijentice ćemo uvijek pripremiti neku drugu akciju, da nekako povoljnije možda koriste naše programe ili da imaju neke dodatne bonuse i pogodnosti i nekakve dodatne tretmane, tako da evo, za mene dijamante, a za njih Linnaeusnela povoljnije. Mudro ste vi to smislili, jako zgodno. Može, dijamanti, slažem se s tim. Helena, šta još nam možete poručiti za gledateljice za kraj godine? Kako da dočekaju ove blagdanske dane i šta im možete poručiti za 2024? Ja bih zapravo uvijek svima poručila da se malo više opustimo u ovom životu, a s druge strane da malo opet pazimo na sebe, da se ne opustimo u onom smislu da baš previše jedemo ili previše pijemo, ali da se općenito opustimo u nekakvim odnosima. Nije život tako kompliciran kako se čini. A kakva je bila vama osobno ova 23. godina? 2023. godina je bila malo tranzicijska, smo uveo se euro, malo je došla inflacija, međutim, čini se da će ipak izaći na dobro i dok se sve onako stabilizira, onda ćemo u 2024. svi uzletno. Hvala vam lijepa na dolasku na ovaj naš event, hvala vam lijepa na prekrasnim riječima, želim vam sve najbolje i vama i obitelji i za božićne i za novogodišnje blagdane, puno zdravlja i poslovnog uspjeha u 24. godini. Hvala vam puno na pozivu i sve što ste meni poželjeli, želim vama i vašim gledateljima. Hvala vam lijepa.